svemu onome što Centar za mlade radi. Naravno, grad je odavno prepoznao i želi ostvariti san svih sam. Došao tu, znači da mladi ljudi vide jednog svestranog umjetnika. Ako vidiš na Facebooku da sam nestala, znači da sam se izgubila. Evo, i tu bi zahvalio, znači, na to posao. Gospodine, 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 šlagina.